Lijep pozdrav svima. Moje ime je Maja i na ovom kanalu ću vam pokazati kako izgleda moj život sa dijabetesom. Moje aktivnosti, moja prehrana, naravno i tehnologija i nadam se da će vam se svidjeti. Predstavljam vam Guardian Connect senzor za kontinuirano praćenje glukoze u krvi. Paket se sastoji od senzora koji sa iglicom ide pod kožu, odašiljača koji šalje podatke na vašu aplikaciju koja je sad trenutno na punjaču i ove spravice koje ja volim nazvati pištoljem koji pod pritiskom lijepi senzor na kožu, alkoholne maramice koju koristimo prije stavljanja i pomoćne trakice koje čine senzor stabilnim na koži. Senzor je dimenzija 35 mm puta 28, debljine 9 mm, što ga zapravo čini vrlo praktičnim za nošenje. Ovaj senzor se puni 10 do 15 minuta, baterija mu traje 6 dana, a čak je vodootporan, može ići 2,5 metra pod vodu, s tim da se zadržavate 30 minuta. Jedna od odličnih opcija koju ovaj senzor ima je to da ima predviđanja glukoze sljedećih 60 minuta. Svaki korisnik na vrijeme može reagirati i spriječiti buduće hiperglikemije i hipoglikemije. Ovaj senzor je povezan sa softverom CareLink koji omogućava vašim bližnjima da zajedno s vama mogu imati pregled vaših podataka. Također mogu reagirati na njih jer dobiju podatke putem SMS poruke. Senzor mjeri glukozu svakih 10 sekundi i te vrijednosti šalje na vaš pametni telefon koje možete pregledati putem aplikacije Guardian Connect. U ovom dijelu ću vam pokazati kako se Guardian Connect senzor postavlja. Nakon što ste instalirali aplikaciju Guardian Connect, uđite u nju. Traži vas da senzor bude na punjaču, što ovdje je, idemo dalje. Maknut ćemo senzor sa punjača jer to traži. Bluetooth i lokacija su mi uključeni. Idemo da traži. I pronašao je kod koji se nalazi iza na senzoru, što možete potvrditi. Prvi korak je dezinficiranje područja na koje ćete postaviti senzor. Sljedeći korak je otvaranje senzora iz pakiranja i spajanje sa ovim pištoljem. Molim vas, budite pažljivi jer je ovo sve osjetljivo. Spojit ću ovu napravu sa senzorom, ali pazite, nemojte uhvatiti za zelene tipke, nego vidite gdje imate mjesto za otisak. Ovako ću vidjeti rupu i na ravnu površinu i pritisnuti. Sljedeći korak je vađenje senzora iz naprave. Ovo izduženje što imam sa strana ću pritisnuti i lagano izvući senzor. Senzor je unutri, a ovo možemo staviti sa strane. Sljedeći korak je postavljanje senzora na ruku. Po vašem izboru mjesto može biti ruka ili vaš trbuh. Obratite pažnju da su vam prsti sa strane, ne na zelenim tipkama. Sad ću postaviti senzor na ruku i pritisnuti obje tipke u isto vrijeme. Pažljivo izvadite čep iz igle. Na ljepljivoj traci ćete ukloniti prvo broj 1. Sada ću ukloniti drugi dio naljepnice koji se nalazi na krajevima. Sada ću povezati senzor sa ovom kvačicom.
Ako ste pažljivo pratili sve korake, vaš senzor bi se trebao zagrijati za 2 sata i biti spreman za upotrebu. Za sve dodatne informacije posjetite portal na insulinu.com gdje ćete pronaći još zanimljivog sadržaja vezano za dijabetes i naravno ovaj senzor. Hvala još jednom što ste pogledali ovaj video. Moji podaci se nalaze u opisu kao i svi linkovi koji su vezani za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Bok!